Dobar dan, draga djeco. Ja sam učiteljica Dženana Drini i danas ćemo se družiti malo sa vama. Znači, učit ćemo nešto iz bosanskog jezika. Za danas sam priredila, znači, jednu pjesmicu Vezeni most. Vezeni most je napisala Nasiha Kapičić Hadžić. Pa ćemo malo o pjesnikinji, vrsnoj pjesnikinji. Nasiha Kapičić Hadžić je bosansko-hercegovačka pjesnikinja i prozni pisac i urednica. Ona je pisala poeziju za djecu, poetsko-prozne zapise i dramske tekstove. Vezeni most joj je najpoznatija zbirka, znači pjesama, a pjesma koju ćemo obrađivati danas jeste iz istoimene zbirke. Pa ćemo, znači, da pročitamo stihove pjesme. Vezeni most. Kad jednom dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost, vidit ćeš kako obale travne na ruci drže most. Most vezan žicom svilenom, tankom, u sedam boja tkan, ogledalo mu zelena rijeka, a ukras sunčan dan. Vjetar ga njiše ko voda čamce, vezane u plićaku, rojevi svitaca nad njim se pale, pa blista i u mraku. A pod njim čudni orkestar ljeta, s dva cvrčka u duetu, oglašava se svake noći ljepši od svih na svijetu. Divnim ga šumom slave vrbaci, prepuni malih snova. Nikomu nije pjevao ljepše od bijelih bagremova. Kad nam dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost, preći ćeš i ti korakom lakim, vezeni vitki most. Nadam se da vam se svidela pjesma. Pa ćemo, znači, malo porazgovarati. Hajde da prođemo malo, znači, na što vas podsjeća vezeni most iz pjesme? Hajde malo razmislite, nije teško. Most iz pjesme vas podsjeća sigurno na nešto što se već i nalazi na slici. Šta se nalazi na slici? Duga. Po čemu su slični? Pa kaže, vezeni most satkan od sedam boja. Koliko boja ima duga? Reći ćete sedam, da, pa vi znate sve. Šta im je zajedničko još? Šta mislite? Hajde. Što može, znači, i izgled da bude zajednički. Što može još da bude zajedničko? Dobro. Šta god da ste pomislili, verujem da ste dobro razmislili. E sad, izdvojit ću jednu strofu, pa ću je ponovo pročitati, jer nam je bitno da vam postavim sljedeća dva pitanja. Pa zato obratite pažnju. U pjesmi se nalaze stihovi. Kad nam dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost, preći ćeš i ti korakom lakim, vezeni vitki most. Pa kako je to grad od lišća? Kako izgleda grad od lišća? Možete li da predstavite u glavama kakav je to grad od lišća? Verujem da ste već stvorili neke slike u vašim glavicama. Verujem da vam to dobro ide. Odgovorite, znači. Dobro, mislim da ste dobri. E sada, gdje ćeš stići ako pređeš vezeni most? Što mislite? Gdje to stižemo ako pređemo taj vezeni most? Ja bih vam to ostavila na razmišljanje.
Dobro. Znači, razmišljajte malo o ova dva pitanja. Pa da idemo dalje. Znači, danas za domaći zadatak, pošto sam vam već rekla da razmišljate, znači, o tom gradu Lišća i o tom vezenom mostu, pa isplanirala sam, znači, da vi naslikate taj grad od Lišća, taj grad, znači, kako ste ga zamislili, taj vezeni most, onako kako ste ga zamislili, i da vežbate lijepo i izražajno čitanje pjesme. Znači, to vam je za domaći zadatak, a domaće zadatke proslijedite učiteljicama. Hvala.